Oče! Trunks, što misliš da radi tamo gore? Oče, nemoj! Ne! Sam! Posljednji put si podcijenio moć pravog sajatskog ratnika! Sada ako želiš pravi test snage, mirno stoj tu gdje jesi! Čekaj, to je njegov plan. Da isprovocira sela kako bi isprobao njegov napad. Pa, to je jedan način da se sve objasni. Ja mislim da je izgubio razum i da će nas sve pobiti. Odmah prestani s tim, molim te! Uništit ćeš sve! Trunks, idemo odavde! Posljednji!